Vrste riječi: imenice, glagoli i pridjevi. Hrvatski jezik, 3. razred. Imenuj sve što vidiš na fotografijama. Kiša, čarape, more, drvo, knjige, lubenica, jabuke, pahuljica, djeca, tanjur, hrana. Riječi kojima imenujemo bića, stvari i pojave nazivamo imenicama. Imenice koje znače nešto malo ili umanjeno zovu se umanjenice. Čarapa je čarapica, ruka je ručica, patka je pačić i miš je mišić. Da bi lakše odredili umanjenice, služimo se nastavcima. Nastavci za umanjenice su ić, čić, ica i čica. Pogledajmo umanjenice koje imaju nastavak ić. Mišić, vrtić, stolić. Umanjenice koje imaju nastavak čić. Mačić, potočić, vrapčić. Umanjenice koje imaju nastavke ica. Lutkica, knjižica, košuljica. I umanjenice s nastavkom čica su ručica, olovčica, sličica. Imenice koje znače nešto veliko ili uvećano zovu se uvećanice. Olovka je olovčetina. Kiša je kišurina. Oblak je oblačina, a snijeg je snježina. Nastavci za uvećanice su ina, čina, etina, urina. Uvećanice s nastavkom ina su, na primjer, nosina, trbušina, džepina. Riječi koje su uvećane pomoću nastavka čina su korijenčina, stolčina, ormarčina. Uvećanice s nastavkom etina su zadačetina, cipeletina, ručetina. A uvećanice s nastavkom urina su kosurina, zgradurina, vodurina. Imenice mogu biti opće i vlastite. Opće imenice su šuma, kiša, djevojčica, grad, računalo, cvijet. Opće imenice pišemo malim slovom. Vlastite imenice su Lana, Sava, ime rijeke, Zagreb, ime grada, Split, također ime grada, Buffy, ime psa ili mačke, Mimi, također ime životinje. I pišu se velikim početnim slovom. Ruža, ruža. Koja je razlika? Riječ ruža, koju smo napisali velikim slovom, je ime osobe, a ruža, riječ koju smo napisali malim slovom, je cvijet. Imenice mogu biti u jednini i množini. Jednina imenica, prijatelj, znači mislimo na jednog prijatelja, škola, godina, pjevačica, također mislimo na jednu osobu, mrav, prst. Ili imenica u množini kad mislimo na dvoje ili više ljudi ili predmeta. Prijatelji, škole, godine, pjevačice, mravi, prsti. Treća vrsta riječi su glagoli. Glagoli su riječi kojima izričemo što netko radi ili što se događa. Djevojčica čita knjigu. Djeca slikaju. Kiša pada. Glagoli su čita, slikaju, pada. Riječima čita, slikaju, pada izričemo radnju ili događanje. Nadopunimo sljedeće rečenice odgovarajućim glagolima. Djevojčica Marija slaže kocke. Baka mijesi tijesto. Zimi pada snijeg.
Dječak je napisao zadaću. Eva će ići na izlet. I djeca su naučila skijati. Glagoli imaju i nječni oblik. Nječnicu ne pišemo odvojeno od glagola. Spojeno pišemo glagole neću, nemam, nisam i nije. Pa tako djevojčica Marija ne slaže kocke. Baka ne mjesi tijesto. Zimi ne pada snijeg. Dječak nije napisao zadaću. Eva neće ići na izlet. I djeca nisu naučila skijati. Svakoj imenici dodajmo 5 glagola. Pas, lišće, dijete. Pas laje, skače, spava, cvili, igra se, trči. Lišće šušti, pada, leti, suši se, raste. Dijete priča, trči, voli, smije se, spava. Od svakog glagola smislimo i napišimo barem 3 nova. Imamo glagole kopati i pisati. Pa tako ćemo zakopati, iskopati, prekopati. Glagol pisati. Napisati, ispisati, upisati i prepisati. Mislim da su nam značenja ovih glagola jasna. Pridjevi su riječi koje kazuju kako je što ili tko i čije je što ili tko. Najčešće se pridjevaju imenicama. Na slici vidimo kolač. Idemo ga opisati. Ukusan, mekan, sladak. Mamin. Či kolač je mamin, čije je što. Martinin, topao, kakav je kolač. Sočan i hrskav. Pročitajmo imenice. Dodajmo svakoj imenici jednu riječ koja opisuje kako je što ili tko, te čije je što ili tko. Kako je što ili tko, čije je što ili tko. Mama, pas, ptica, bilježnica. Dijete, čarapa, klupa, olovka. U prvom stupcu ćemo opisati ove imenice. Nježna mama, zaigran pas, cvrkutava ptica i neuredna bilježnica. Drugi stupac ćemo napisati riječi koje kazuju čije je što ili tko. Pa tako je mamino dijete, Sandrina čarapa, učiteljičina klupa ili Josipova olovka. Ponovimo. Riječi kojima imenujemo bića, stvari i pojave nazivamo imenicama. Imenice koje znače nešto malo ili umanjeno zovu se umanjenice. Imenice koje znače nešto veliko ili uvećano zovu se uvećanice. Imenice mogu biti opće i vlastite. Glagoli su riječi kojima izričemo što netko radi ili što se događa. Glagoli imaju i nječni oblik. Nječnicu ne pišemo odvojeno od glagola. Spojeno pišemo glagole neću, nemam, nisam, nije. Pridjevi su riječi koje kazuju kako je što ili tko i čije je što ili tko. Najčešće se pridjevaju imenicama. Zadaci. U sljedećim rečenicama izdvoji sve imenice. Od izdvojenih imenica napiši njihove umanjenice i uvećanice. U bakinoj kući puno je šarenih slika. Na krevetu je ukrasni jastuk. Imenice su kuća, slika i krevet, jastuk. Kućica, kućetina su umanjenica i uvećanica za riječ kuća. Slika, sličica, sličetina. Krevet, krevetić, krevetina. Jastuk, jastučić, jastučina. Upiši u tablicu imenice, glagole i pridjeve koji počinju zadanim slovom. Zadana slova su m, p, s i z. Imenice mama, prijatelj, soba, zub.
Napišimo glagole na zadano slovo. Mjesiti, pitati, spavati, zvoniti. I pridjevi mirisan, prašnjav, sladak, zanimljiv. U sljedećim rečenicama imenice podcrtaj crvenom bojom, glagole plavom, a pridjeve zelenom bojom. Na šarenoj livadi igraju se vesela djeca. Marina baka peče najukusnije kolače. Imenice u prvoj rečenici su livadi i djeca. Glagol je igraju se, a pridjevi su šarenoj i vesela. U drugoj rečenici imenice su baka i kolače. Glagol je peče, a Marina i najukusnije su pridjevi. Prekriži nepravilno napisane imenice. Zvijezdica, olovčetina, potočić, sviječetina, korijenčić. Koje su nepravilno napisane imenice? Prva je zvijezdica. Skup i je u umanjenicama prelazi u je. Isto tako i u većanicama. Svijeća, ali je svječetina. Također i u riječi korijenčić, gdje skup i je prelazi u je. U napisanim riječima izbaci slovo č. Koju vrstu riječi ćeš dobiti? Riječi su boksač i pjevač. Izbacimo li slovo č, dobit ćemo riječi boksa i pjeva. Koje su to riječi? Dobit ćemo glagole.